Sigurno se pitate zašto ovi ljudi sviraju usred bijela dana. A što kad bi vam rekli da to traje već 111 godina? Vjerovali ili ne, 1911. godine nije osnovan samo najstariji i najslavniji splitski nogometni klub, nego i najstarija i najslavnija splitska limena glazba. U našem mjestu u Žrnovnici nije postojao ni jedan centar gdje bi se mladi okupljali. Sad evo se nudi prostor glazbe gdje bi se mladi okupljali, imali svoje slobodno vrijeme za obuku i za kulturna događanja. Sve je počelo jednog jutra kada je pronicljivi glavar sela Žrnovnice, Pavle Aljinović, pokrenuo akciju da se uz gradnju zgrade za omladinu nabave glazbarski instrumenti i osnuje limena glazba. No, oduševljenje nije dugo potrajalo jer je 3 godine nakon počeo Prvi svjetski rat. Ja sam došao 55. godine, sa 15. godinom, kad sam imao 15 godina. Ništa nisi imao dija, svi ovi mlađi su počeli bili svirati. Bilo je puno, ali to je otpalo. Pa nas je bilo po trojica na jednom instrumentu. Mladi su išli u glazbu da ne idu upoje. Boje ići na probe, nego ići oni upoje zalivati. Tako smo se upisivali u glazbu. Dobro, mene su i sestre, otac mi je svirao davno. Ja jesam najmlađi, pa sam najzadnji i došao. Ja sam prošao toga, ajmo reći, dosta sa glazbom. I u Deseniću, i u Beograd, i u Kragujevac, i šta ja, ali ja sve znam neko smo zvali. Dubrovnik, možda ne bi nikad tu došao. Drugo osnivanje i buđenje glazbe dogodilo se 1936. godine. Žrnovčani su sami kupili instrumente, te su se osnovali pod imenom Hrvatsko glazbeno društvo Stjepan Radić. Stari žrnovski glazbari su, nažalost, opet imali loš osjećaj za tajming, pošto je 3 godine nakon ponovnog osnivanja počeo i Drugi svjetski rat. Glazba je ovaj put djelovala sve do 1942. kada su se 24 glazbara iz Žrnovnice, zamijenivši instrumente onima malko drugačijima, pridružila borbi protiv fašističkog okupatora. Kad vidiš koliko je to staro, koja je to tradicija, kako se ponavljaju generacije ljudi, shvatiš da je to stvarno nešto što ima jako dobru priču i što bi bilo šteta da se izgubi, da se ne sačuva za neke nove outsidere, možda i za domaće ljude, da jednostavno imao to sačuvano ovdje. Glazba je po 3. put ponovno formirana 1954. pa je 3 godine nakon, kao što i znamo, počeo i 3. svjetski rat. Trećeg svjetskog rata još, Bogu hvala, nije bilo, ali je glazba te 1954. promijenila ime, nazvavši se 12. listopad, po danu kada je 1942. godine kompletna postava otišla u rat. I nakon toga, od 60. godina prošlog stoljeća, kreće zlatni period žrnovske limene glazbe.
bogatoj povijesti imaju i izdanu ploču, i to 1984. godine u izdanju tadašnjeg giganta Jugotona, te niz zapaženih nastupa, i to u kultnim smojnim serijama Naše malo misto i Čas smo na ovome svitu. Miljenko Smoje ili ne znam ko, pozvali su našu glazbu. Trebali smo gradonačelnika pokopat ovdje u grobi, ali smo tamo odli u Svetoga Duje u crkvu. Pa smo svirali od, znači, gore od Đardina, od gdje je bila ta prva pomoć. Ono Hrvojevo doli do vrata ograda i tako. Između ostaloga sviralo se na maškarama, utakmicama Jugoplastike, otvaranju znamenite Marmontove ulice u Splitu, kao i na otvaranju znamenitog prvog splitskog McDonald'sa na vrhu iste ulice. Svirali smo po gradu svugdje, za sve ove manifestacije, gdje bi nas grad zvao, jer smo bili jedina glazba u Splitu. Kad se krenulo u ovu zadnju revitalizaciju limene glazbe u Žrnovnici 2019. godine, znači nekakav krajni cilj nije bio samo pokrenuti ponovno taj orkestar i vratiti staru slavu da oni sviraju, da nastupaju na obljetnicama i samo gdje su do sad nastupali. Cilj je bio osvijestiti ljude u mjestu, ali i šire kakvu vrijednost i tradiciju i kulturnu baštinu imamo. U Žrnovnici kad bi se ugasila glazba, s tim bi naprosto umrlo i misto. Kao da bi nestao veliki dio Žrnovnice. A 1991. limena glazba nakon 55 godina vraća ime Hrvatsko glazbeno društvo Stjepan Radić, koje drži do dana današnjeg. Uz ovakve svirače, budućnost limene glazbe zvuči sjajno, zar ne?